I povedoh je do rijeke, vjerujući djevojka je, ali imala ona muža. Jakovljevo bježe noću i skoro po dogovoru fenjeri se ugasiše, a zrikavci upališe. Za posljednjim uglavima dotakoh se snenih dojke i dojke se otvoriše kao struci od zumbula. Poškrobljena njena suknja zvonila mi ušima kao teška peća svile koju 10 noža para. Besrebrna svjetlo u vrhu zrastoše silna stabla, u okolo obzir pasa daleko od rijeke Lajo. Kad pređa smo ostružnice i glogove i sitine, ispod grmlja njene kose i jamicu u mulj iskopah, ja krevatu svoju skidoh, ona skide svoju halju. Ja odbacih pas s oružjem, ona 4 zobunca. Smilje i nijedna školjka tako fine puti nema. Pod mjesecom svi kristali takvim sjajem se ne sjaje. Izmicala njena bedra kao ribe zatečene, bedra na pol puna ognja, bedra na pol puna leda. Te sam noći prevalio ponajljepšu od svih cesta, naš drebici od sedrta, bez uzda i bez stremena. Muško sam i neću reći stvari što mi ona reče. Luč razbora zapovjeda, suzdržano da se vladam. Cijelovima pjeskom blatnu odvedoh je tad od rijeke. S vjetrom su se mačevali viti mači perunika. Ponijeh se, kakav ja sam, ko što pravi cigan mora, darovah joj kotaricu veliku od žute svile. I ne htje dok zaljubit se, jer imajuć ona muža, djevojkom se meni kaza, kad vođah je prema rijeci.